Koliko imate godina? 18. I radite, jel? Završili ste školu? Nisam, samo osnovna. Samo osnovna. A čime se bavite na poslu? Šumom. Jel ste inače na lakiju cijelo vrijeme ili? Pa i danas jesam. Danas jesam. Od 6 sati. Možete mi uslikati kako stoji? Da. A ne bojša, stoji na lakiju. Usred Slunja, jer zašto ne? Znači sve što je trebalo, ljudi govore u Slunju kako nema posla, ti si došao na konju i dobio posao novi.